Obilježavanje 22. aprila, Dana planete Zemlje, koje se već 11 godina organizuje u Kući solidarnosti u Gornjoj Lipnici, preraslo je u tradicionalnu manifestaciju. Ovogodišnja manifestacija organizovana je u saradnji sa Osnovnom školom Lipnica, jer se prva saznanja o ekologiji uče još u najmlađem dobu. Čuvati prirodu je važno, zato uprimo svi snažno. Čuvajmo prirodu jer mi smo dio nje, unesemo eko u naše živote. Na manifestaciji je istaknuta važnost učenja djece i mladih o svjesnom i savjesnom čuvanju prirode i okoline. Također, u čast planete Zemlje posađene su i sadnice čempresa u dvorištu Kuće solidarnosti. Upoznati su dovoljno osviješteni, znači, a to je sve u cilju buđenja ekološke svijesti, znači kod djece i mladih, ali naravno na današnjem programu su prisutne i starije osobe, što znači upućujemo poruku i njima na koji način mogu dati svoj doprinos u očuvanju prirode. Kao i svake godine, Kuća solidarnosti je u povodu Dana planete raspisala nagradni konkurs za izbor najboljih likovnih i literarnih radova učenika na temu Zasadi drvo, očisti rijeku, spasi planetu. Cilj je probuditi ekološku svijest kod mladih. Autori najuspješnijih radova dobit će prigodne nagrade.